katoličke škole, vodim i mlađe pionire. Pobjede u školi nogometa ne mjeri se na semaforu, nego znači, u sportskim navikama, u sportskoj kulturi, u odnosu prema drugim sudionicima u sportu i u načinu na kojem se odnose prema radu. Znači, u klubu imamo oko 200 dječaka, svih dobnih kategorija. Znači, od najmlađih, znači od 6-7 godina kada krenu igrati nogomet, to su neki, to znači zovemo dječja igraonica. To je ove godine prvi put da to organiziramo u sklopu, znači baš dječje igraonice. To su dječaci kojima pružamo samo, znači igru, samo, znači da zadovolje neke svoje osnovne potrebe, da se zabave na treningu, da se dobro osjećaju i da u krajnjem slučaju se nastave baviti sportom. Nakon toga, znači, imamo pretakmičare kojima pružamo nekakve razne turnire, prijateljske utakmice i ove malo neći, možda kvalitetnije djecu priključujemo da igraju neke natjecateljske utakmice. Onda, znači, dječaci mlađih i starijih morčića, to je već, znači, natjecateljski nivo. Međutim, isto nije naglasak na rezultatu, naglasak je isključivo na zabavi i na socijalizaciji i na njihovom osobnom napretku. Ono što tražimo od njih je da jedino znači da se trude, da se ponašaju kako treba i glavni cilj je da na početku sezone, kad zauzme omjer početak i kraj sezone, da na kraju sezone ili polu sezone budu bolje nego što su bili na početku. Djeca koja dolaze u naš nogometni klub su uglavnom djeca sa ovog područja grada, uglavnom sa Sušaka, međutim ima ih i sa okolnih mjesta koji također dolaze, svi su dobrodošli, međutim uglavnom su to djeca sa ovog područja. Trenutno znači, raspolažemo sa nogometnim igralištem na Krimeji. Ovdje treniraju svi dječaci mlađih dobnih kategorija, dok starije kategorije koriste gradske terene za trening. Trenutno radimo na tome da dobijemo još jedan teren koji je možda u izgradnji. Međutim, to još moramo pričekati. Ali trenutno ovdje imamo zadovoljene sve uvjete što se tiče mlađih kategorija. Imaju sve uvjete, tako da zadovoljni smo s tim. U rad škole nogometa uključeno je 9 trenera trenutno. Svi treneri su kvalificirani i neki treneri imaju već završene UEFA licence na HNS-u, dok neki polažu neke više stupnjeve. Uglavnom svi rade na tome da polažu na UEFA-inoj akademiji svoju edukaciju. Ja sam Marko Božić, trener sam u školi nogometa NK Orient. Nogometom se bavim od svoje 6. godine. Počeo sam trenirati u NK Pomorcu, te sam zatim ubrzo prešao u NK Orient gdje sam se zadržao do današnjih dana. Jedan njihov trening izgleda, ja bih trebao pokupiti u svačionici, ali s njima je to nemoguće, oni izlete iz svačionice već van. Kad me vide prvih 10 minuta skaču po mene, vješa mi se oko vrata, grla me viče, treneru, bio sam u školi, bio sam u vrtiću, prepričava i sve događa. Nakon toga kad ih uspijem malo primiriti, počinjemo sa zagrijavanjem, uobičajeno lovice ili znači, neke igre u kojima svi sudjeluju. Nakon toga pokušavam odraditi neke tehničke elemente kao što su vođenje lopte ili neke znači, poligone bez lopte, te većinu treninga u stvari provede u igri, što je najbitnije. Ovdje nisu oni prvenstveno zbog učenja igranja nogometa, nego da se zabave, da se druže s drugom djecom, jer oni su ipak uzrast od 4 do 6 godina koji je još dosta premal da bi radio neke ozbiljne nogometne elemente ili da bi se pokušavalo s njima nešto ozbiljnije raditi. Još kao igrača, uvijek me privlačilo, uvijek bi ja bio taj koji bi okupljio igrače, koji bi vodio na turnirima, ali prije 6 mjeseci mi se ukazala prilika, predsjednik kluba mi je ponudio mjesto voditelja igraonice, te sam to prihvatio i mogu reći da sam prezadovoljan.
Pa igraonica je dio škole nogometa, cilj je nje, znači socijalizacija djece, uvođenje djece polako u trening, shvaćanje da moraju ipak naučiti se nekim pravilima, da moraju surađivati sa drugom djecom. Najčešći problem je upravo to što dolaze jako mala djeca koja nisu naučena još na pravila ponašanja, da moraju slušati autoritete, moramo biti vrlo strpljivi, ali to je zdravstvo u prosjeku, tako, između 15 i 20 na svakom treningu. Vrlo naporno, bilo bi idealno kad bi bilo upola, ali takvi su uvjeti i ne možemo dobiti više termina, tako da moramo se snalaziti. Pa evo, za početak, ja smatram da svaki trener mora proći te najmlađe, da mora shvatiti da nije on taj koji je najbitniji, da jednostavno da se nekad moraš podrediti svojim igračima. Evo, ja 6 mjeseci samo se brinem za njih, dižem ih sa poda kad plaću, vežem im kopačke, jednostavno ja sam u stvari teta u vrtiću, a ne trener. Ali to je lijepo, ja jednostavno uživam u tome, ali normalno kao i svaki trener nadam se napredovanju, te znači za koju godinu da bi preuzeo koju stariju ekipu, što bi bio normalan slijed. Ja sam Dominik Mohorović, trener znači u NK Orientu. Karijeru sam počeo još kao mali u Orientu, ja sam djet inače Orienta. Kasnije sam u seniorima nastavio u Pomorcu kad je bio prva liga. Poslije Pomorca sam otišao u Vatix kod trenera Ivana Blaževića. 3,5 godine, lijepih u Varaždinu, 4 skoro. Iz Vatixa sam otišao u NK Rijeku, sam imao neke probleme s ozljedom i tako malo teže ozljede. I nakon toga je već karijera počela pri kraju. I onda sam se odlučio za trenerski posao, upisao sam trenerske licence i prije jedno 2-3 godine sam počeo raditi u Orientu s dječicom. U NK Orientu trener sam mlađim pionirima i mlađim moćićima. Općenito ciljevi ovdje u Orientu i to trenera su prvenstveno znači, da djecu usmjerimo u pravom smjeru, da nisu na ulici, da se bave sportom, pa tu odnosi se odmah na zdravlje djeteta, uči se nekih disciplina u društvu, socijalizira se u društvu i tako. A najbitnije od svega je uz to što rade da ih vole, da se zabavljaju i sve. A kasnije, znači naravno ako se nađe neki, mislim ako uočimo nekog talenta, da se na njemu malo možda i više radi, da bi se kasnije možda danas, sutra izradi u nekog pravog igrača, da li za senior, momčad ili daj Bože za nešto više, tako nikad se ne zna. A u nogometnom smislu, pogotovo tu kod nas, ima recimo puno, radimo sa puno djece i puno dolazi novih djece, tamo se miješaju i općenito tu je radi naglasak samo većinom na tehniku. Tehnika, a ovo kasnije naravno tu se ubacuju koordinacije, razne vježbe, sve naglasak je na tehniku. Evo, najveći izazov u radu s djecom su, pošto ima jako puno djece i jako puno nove djece i stare i treba to sve složiti u jednu priču da svi budu zadovoljni. Tako da tu pokušavamo davati priliku svakom djetetu da se svako pokaže i skaže bez obzira na kvalitetu. I zato ima puno izazova ukomponirati koji su recimo malo bolji ili malo loši ili ove nove i to treba sve dovesti u istu priču. Mislim da budu zadovoljni i ovi koji su nadareni pod navodnik ili bolji ili stariji, koji su već duže u klubu i ovi koji su recimo tek došli ili su imaju malo manje kvalitete ili... Rang je županijska liga u kojoj se takmičimo mlađi pioniri. Ambicije u trenerskom poslu za završiti licence, ove koje još imam neke, i trenutačno se vidim u radu s djecom. Trenutačno nemam ambicija za senjore, iako se to sa vremenom, koliko sam duže u tome, se pomiču ili mijenjaju se ambicije, ali za sad je trend rad sa djecom u mlađim uzrastima.